također svi ljubitelji čokolade, bilo da je to ona mliječna ili tamna, vrlo rado tu istu čokoladu staviti u različite vrste slastica, tako će i svi ljubitelji ili Rafaela ili Ferrero Rocher kuglica pokušati napraviti slastice koje će biti upravo takvog okusa, zato i mi danas radimo takvu jednu predivnu Ferrero Rocher tortu. U ovom ćemo receptu prije svega ispeći jedan fantastični biskvit koji ćemo prerezati na tri dijela kako bismo dobili tri kore. Napravit ćemo i jako finu kremu koja je kombinacija mascarpone, sira, čoko namaza, lješnjaka i napolitanki. Sve to lijepo onda spojiti sa korama i dobiti fantastičnu slasticu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ovu stvarno jako finu Ferrero Rocher tortu. Ako trebaju nam samo dva jaja, znači ovo je recept za biskvit koji se priprema jako slično kao što obično pripremamo biskvite za mafine. Znači posebno miješamo mokre sastojke, posebno suhe. Znači dvije posude za miksanje, pa ćemo u ovu jednu posudu razbiti dva cijela jaja. Pa ćemo jaja sada sa mikserom početi lagano ovako miksati, nema potrebe puno, dovoljno da se ona samo ovako malo izmiksaju i odmah dodamo i preostale mokre sastojke, znači suncokretovo ulje. Samo minuticu, dvije, možda čak i manje da se spoji sa žumanjcima. I odmah u ovoj kombinaciji dodamo i svu predviđenu količinu mlijeka. Ostavljamo sad ovo na stranu, za sada nam to više ne treba. Jedini mokri sastojak koji nismo dodali jajima i ovome svemu što smo ovdje umiksali je vruća voda. Nju ćemo na kraju dodati, ali imajte je ovdje spremno. Sada u drugoj posudi pomiješamo sve suhe sastojke, znači svu predviđenu količinu šećera. Pa imamo nešto sode bikarbone. Zatim praška za pecivo. Kao što sam rekla, jako sličan postupak za izradu mafina. Dodat ćemo brašno. Brašno ću evo i prosijati, jednostavno kako bih bila sigurna da nema grudica. I dodajemo još i kakao u prahu. Isto tako, dobro ga je prosijati kako bismo sve ove grudice lijepo maknuli. E, zaboravila sam još i vanilin šećer. Možete u ovom trenutku ovdje staviti recimo vanilin šećer okusa ruma ako želite i ne morate. Uglavnom sada sa pjenjačom sve skupa ovako samo spojimo. I sada nam opet treba mikser i u ovu suhu smjesu polako uljevamo mokre sastojke i izmiksamo. Ovo biste komotno, ja mislim, mogli napraviti čak i bez miksera. Nemam naviku evo bez miksera raditi kada ga već imam i kad mi je ovdje pri ruci. Ali ovo bi se sasvim lako moglo i uz pomoć nekakve špatule onako dobro promiješati. Bitno je samo da nemamo grudica. I sada kada smo već sve skoro spojili, dodamo onu vruću vodu sa početka priče. Tako, u nekoliko navrata kako bi se lakše izmiksalo. Evo ga, biskvitna smjesa nam je gotova, znači sada se pripremite kalup za torte. Najčešće ovo radim u kalupu koji je 24 fi promjera, jer ako radite u manjem kalupu, onda će jednostavno možda biti malo previsoko, ako idete na onaj kalup od 28 centi, onda će malo biti preniske te kore. Kalup obložimo ovako papirom za pečenje, ako nemate papir za pečenje pri ruci, onda ga svakako dobro nauljiti i pobrašniti. Vidjeli ste dok sam dodavala ove sastojke da sam imala te neke određene namirnice u čašicama. Sve namirnice koje sam ovdje koristila, osim ne znam, praška za pecivo, vanilin šećera, sam u biti mjerila na istu mjernu posudicu, na čaši u stvari. I u ovom slučaju koristim uvijek čašu od 200 ml. Znači nemojte da vas to zbuni općenito kada negdje imate recepte na čaše. Bitno vam je samo ako se namirnice mjere na čaše, da apsolutno sve namirnice iz tog recepta izmjerite na istu čašu. Znači ako je ona od 200 ml, nek onda sve bude na nju. Pa ako kažemo da je pola čaše nečega, onda znate da je to 100 ml. Čisto da znate. Isto tako ako imate malo veću čašu i nju koristite, sve samo mjerite na nju i sve će biti ok. U tom slučaju će vam samo možda biskvit izaći onako malo deblji. Ali će na kraju krajeva biti ok.
Evo ga, naš biskvit za torticu je sada spreman za pečenje. Dok sve ovo radite, miješate, miksate, spajate, sjetite se upaliti pečnicu da se ona zagrije na nekakvih 175 do 180 stupnjeva, tako da bude spremna odmah za pečenje. Biskvit sada lijepo stavimo u sredinu otprilike pečnice i on će se peći bez otvaranja pečnice, nekakvih 40 minuta najmanje. Dosta je to dugo vrijeme pečenja, ali ovo je i takav konkretan i mokar biskvit. Znači, i dosta smo uda stavili i mlijeka, vidite i sami kako je to prilično tekuće, slično kao mafini. Znači, trebamo jedno vrijeme. Nakon 35 minuta ili 40, i otvorite pečnicu slobodno, ubodite jednu čačkalicu kroz sredinu i ako ta čačkalica izađe suha, znači da je biskvit pečen. Sada kada nam se biskvit ispekao i kada smo ga ohladili na rešetki, trebamo ga prerezati na tri jednake kore. Znači, možete ga prerezati i na dva dijela, pa ćete onda imati dvije deblje kore, ali ljepše je nekako kada su tri kore pa između njih krema. Znači, o vama ovisi kako ćete ga izrezati, odnosno koliko ste spretni. Jedan veliki nož i samo, znači, ravnim ovako potezima prerezati na tri jednaka dijela. Evo ga, jedna kora nam je ovdje i sada na isti način prerežemo još jedan put kako bismo dobili još dvije iste. Ovo je uvijek onako malo škakljivo, da li će te kore biti iste, pa treba biti jako pažljiv. Evo ga, uspjeli smo. Tako se. Neka nam ove kore sada budu ovdje i sada je vrijeme da napravimo kremicu. Kremica za našu tortu sastoji se od mascarpone sira, čoko namaza i evo mrvljenih napolitanki. Napolitanke možete samljiti na mlinac kao orahe i lješnjake, a možete ih i ovako i nasickati. Ja ih čak više volim nasickati jer onda ipak se onako ipak osjeti se malo u kremici više ta njihova struktura. Znači jedno i drugo je ok, samo neka bude sitno. Količinu napolitanki možete prilagoditi, znači u receptu tako piše, ne znam, 5 do 6 komada napolitanki. Možete staviti 5, možete 6, ma neće ništa biti ako ih stavite i 7. To stvarno evo, ovisi o vama koliko napolitanki imate pri ruci. I napolitanke bi bilo dobro da su od lješnjaka, s obzirom da radimo Ferrero Rocher tortu i da će nam ići i lješnjaci unutra, onda bi bilo okej da su i napolitanke od lješnjaka. Evo ga, sve nam je sada spremno. Znači, imamo mascarpone sir ovdje u ovoj posudi, imamo čoko namaz. Inače je ova torta meni najbolja kada se radi baš sa Nutellom, ali naravno da se može napraviti i sa sasvim nekim drugim čoko namazom koji imate pri ruci. Dodamo čoko namaz ili Nutellu u ovaj mascarpone sir. Znači, ne ide nam šećer u ovu kremu, nema potrebe doista, vidite sami koliko ove Nutelle koristim. Biće sasvim dovoljno slatko. Inače, sve namirnice koje koristim u ovom receptu napisat ću vam dolje u opisu videa koje su količine. Spojimo sada prvo mikserom ove dvije komponente. Sada u ovako dobivenu kremu jednostavno dodamo lješnjake koje smo prethodno popržili, jer su puno, puno ukusniji lješnjaci kada se nakon naglo poprže i kada se skine ona njihova smeđa oknica. I sad samo polako sve skupa ovako lijepo ručno umiješati kako bi to postala kompaktna kremica. I također u ovom trenutku dodati i ove nasjeckane napolitanke. Znači, dobro samo izmiješamo. Vidite sami koliko je ova krema konkretna i kompaktna, znači jako, jako fina i bez problema će se lijepo moći mazati preko ovih kora. Ovako dobivenom kremicom sada samo premazujemo listove ili kore ove naše torte. Znači, stavimo kremu ovako u nekoliko hrpica, jednostavno da nam bude lakše razmazati preko cijele površine. Znači, kremu samo sada razvučemo preko cijele površine. Vidite i sami da je kremica fina, onako konkretna, nije prerijetka, znači bez ikakvog problema se lijepo ovako može razmazati. Stavljamo srednji dio, znači ovaj središnju koru, vidite i sami da su neki dijelići ovako otpali dok sam rezala, nema veze, to nam je onako središnji dio, njega ćemo zakamuflirati s kremicom, znači sve što vam je ovako negdje malo ispalo,
pa jednostavno samo ovako stisnete prstima jer krema će se fino povezati. I nastavimo na isti način, znači opet krema u nekoliko hrpica. I završimo naravno zadnjom korom, stavimo je ovako kako je torta i stajala biskvit kada smo ga ispekli, znači se tom stranom lijepo prema dolje. Malo samo stisnemo rukama kako bi se fino, fino sve spojilo sa kremicom. I nastavljamo premazivati s kremom. Znači za ovaj završni dio premazivanja ove treće kore, ja se uvijek ostavim malkice više kreme nego za ova prva dva donja sloja, zato što sa kremom volim tortu i okolo onako omazati, znači možete i ne morate. Ako ćete tortu, na primjer, dodatno ukrašavati sa slatkim vrhnjem svuda okolo, onda nema potrebe da je mažete i sa strana sa kremicom, ali evo, ja volim onako vam reći robusne torte i ne volim puno pimplati oko torti pa ih ukrašavati da budu savršene, nego baš evo ovako sa svih strana i to je to, malo slatkog vrhnja, eventualno od gore. Uglavnom, završimo s ovim svuda oko. I evo ga, tortu lijepo ovako zagladimo sa svih strana. Nećete nikad moći neko potpuno zagladiti da bude, jer zato što su komadići lješnjaka unutra, napolitanke su u kremi. To je tako onako malo, malo čupava torta, tako treba i biti. Ono što je najbitnije, da je Ferrero Rocher torta fantastičnog okusa. Znači, ako volite čokoladu, volite lješnjake, ja ne znam što čekate, morate ovo napraviti što prije jer je stvarno jako, jako fina. Torta sada ide na hlađanje, ona će hlađanjem postati još onako fina, kompaktnije, tako da se može vezati. S obzirom da evo ja ovu tortu sada radim u blagdansko vrijeme, možete svakako preporučam napraviti za blagdane, onda je tako prigodno i ukrasiti. Znači malo slatkog vrhnja, malo nekakvih prigodnih božićnih ukrasa, ovo je torta za svaku priliku, ne mora biti samo za blagdane, za rođendane, ma sami odlučite, u svakom slučaju napravite je obavezno. Pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispala, vidjeli ste da je prilično jednostavno i naravno, budite uz recipeci neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!